Mario Ančić, naravno, Mario Ančić, sjećamo se ovdje tvoga susreta protiv Rodžera Federera, pobjede protiv Federera. Puno se govori ovih dana i o promjeni terena, o promjeni podloge koja više nije tako brza kao što je bila prije. Pa evo, možeš li nam na početku reći nešto o tomu, kakvi su tvoji dojmovi? Pa moji dojmovi su super, evo tu sam na turniru Legendi, odigrao sam par puta već na travi, trava se meni izgleda standardna kao i prije nekoliko godina. Mislim da je velika promjena se dogodila prije nekih 10 godina što se tiče neke brzine, međutim sad mi se čini da je kao i prije nekoliko godina kad sam bio zadnji put tu. Naravno, pred nama je završnica turnira. Novak Đoković prolazi dalje očigledno kao jedan od glavnih favorita ili čak glavni favorit. Tu su Nadal i Federer. Koga ti vidiš kao najvećeg favorita? Pa evo, nabrojio si sve koje mislim da će doći pri kraj. Od njih trojice, trenutno mi se Novak čini da je u najboljoj formi, ali nikad ne znaš u tim situacijama. Iako evo da sad moram staviti novac, stavio vjerojatno na Novak. Novak igra protiv Gofana. Sutra, očigledno po svemu što smo vidjeli do sada, je favorit u tom meču. Kako će biti taktika s druge strane za taj meč? Što ti misliš? Pa vjera, mislim, Gofan je igrač koji igra dosta sa osnovne linije, čeka pogrešku protivnika, međutim, Nole je iskusan igrač, mislim da će to biti mislim da će tim da će sastaviti najbolju taktiku i ne vjerujem da bi trebalo biti nekakvih problema. Mislim, ja vjerujem da će Novak dobiti to i da ide dalje. Naravno, što se tiče naših zemalja, mi smo rasadnik talenata kada su i tenisači u pitanju. Ove godine smo također imali priliku vidjeti nastupe igrača sa našega podneblja iz Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine. Džumhur je ispao, vidjeli smo Čilić je ispao prilično rano, neočekivano. Tipsarević je tu bio koji daje sve što može unatoč tim ozljedama i zaista teškom dosadašnjem putu. Možeš li nam malo prokomentirati kako ti vidiš tenis u našem dijelu svijeta, odnosno imali i dalje tih novih talenata, novih igrača koji stižu? Pa mislim, pogledajte samo koji su tu igrači sve protekli zadnjih 20 godina, pogotovo zadnjih, znači koga smo top 10 igrača imali, znači ne znam da je bivša Jugoslavija ostala zajedno, trebao bi biti među 10 da si u devi skup reprezentaciji. Mislim, samo po sebi govori, svi smo jako dobri između sebe, svi smo generacijski povezani. Slični put smo imali u smislu juniorskog puta, držali smo se zajedno, gurali jedan drugoga i meni, evo, kad bilo ko od njih napravi uspjeh, ko da sam ga ja napravio. Ništa, Mario, ti danas igraš turnir, sretno na tom turniru i dalje su u igračkoj formi. Ti si jedan od favorita po ovome što smo vidjeli tu. Pa slušaj, ja kažem uvijek jednom sportaš, uvijek sportaš, bez obzira na posao financijama, svime čime se bavim, sport je nešto s čime idem na spavati i s čim se budim. Hvala ti puno i sretno. Hvala.